Sukladno regulacionim planom Kiseljak 3 u općini se svake godine nastoju raditi nešto od planiranog. Što se tiče infrastrukture i infrastrukturnih objekata, kazao nam je načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak. Nedavno su počeli radovi na izgradnji gradskog trga. To je prostor koji je nedostajao ovoga gradu Kiseljaku i općini Kiseljak. Na površini nekih 1100 četvornih metara, ova grad će se trg na središnji dio gradskog trga će biti posvećen stečku. Inače, stečak je na UNESCO-voj listi zaštićenih spomenika, znači to je naša kulturna i povijesna baština, a mi imamo se čime ovoga ponositi. Budući na području općine Kiseljak postoji jako puno nekropola ovoga stečaka, a imamo između svih tih stečaka, imamo jedan posebno vrijedan, to je stečak kneza Radoja koji se nalazi u katoličkom groblju u Brdanjku, to je gore Zabrđe. Evo, znači, trg se planira dovršiti u narednih mjesec i pol do dva dana, znači početak 7. mjeseca treba biti u funkciji i predstavljen žiteljima Kiseljaka. Zamišljeno je da trg bude multifunkcionalan, namijenjen svim starosnim skupinama. Imaće fontanu i klupe, ali i stalnu pozornicu u kojem će biti riješen problem održavanja različitih kulturnih događaja kroz godinu. No izgradnja gradskog trga u Kiseljaku nije jedino gradilište. Trenutačno se izvode radovi na uređenju nogometnog igrališta, znači radi se ograda, radi se jedan dio sa vještačkom travom, taj dio će biti osvjetljen, znači sa reflektorima. Lagano se pripremamo za početak realizacije zone sporta i rekreacije. Opet, sukladno regulacionom planu Kiseljak 3, to je lijeva obala rijeke Lepenice ovdje ispod tržnog centra. Znači, to se radi, intenzivno se radi na vodoopskrbnom sustavu. Evo, počeli smo raditi Jehovac, pripremamo također projekte odvodnje. U narednih mjesec i pol do dva najkasnije očekujemo potpisivanje ugovora sa izvođačem radova na izgradnji vodospreme iz koje bi se opskrbljivali vodom naselja Jehovac, Gomionca, Rudnik, Gromiljak i sve ono što gravitira ovoga tom području. Evo, uglavnom imamo lokalnih cesta koje ćemo raditi, rekonstrukcije, to je dovršetak ulice kardinala Stepinca. Trenutačno trebamo uvesti izvođača radova kad je u pitanju romsko naselje Hrastovi, također lokalni put, izvode se radovi na putu za Pirin, to je Zabrđe, Brdanjak i Pirin. Evo, to su uglavnom, imamo jako puno tih malih projekata koji se tiču i nogostupi u sklopu magistralne ceste M5-1, to je od Kobiljače prema Kiseljaku i od Kiseljaka dalje prema Busovači. Već ranije počeli su radovi na izgradnji novoga mosta preko rijeke Lepenice, koji će spajati ulice grada Zaprešića sa ulicom Josipa Bana Jelačića. Također i most očekujemo naredna dva mjeseca ćemo završiti sa ulicom koja će spajati spoj Bana Josipa Jelačića i grada Zaprešića, i to očekujemo završiti naredna dva mjeseca. Evo, to su onako naglasi kad su u pitanju infrastrukturni projekti koje smo počeli ove godine i za koje se nadam da ćemo vrlo skoro i završiti. Planira se uvesti i reda kad je riječ o parking prostoru. Kiseljak je jedan od rijetkih gradskih središta koji ima sasvim dovoljno parking prostora, poručuje načelnik Ramljak. Znači, nema ni jedne javne institucije, ustanove kojoj nije osigurano dovoljno broj parking mjesta. E sad se postavlja pitanje da li mi to uopće koristimo i na koji način koristimo sva ta parking mjesta. Tako da samo gradsko središte ima dovoljno. Evo, mi smo iza budućeg tržnog centra kod nogometnog igrališta pripremili već parking prostora za nekih 200 vozila. No, međutim, nitko to ne koristi ili vrlo rijetki to koriste. Ono što je posebna pogodnost tog parking prostora, tu se neće naplaćivati. A kada je u pitanju uže gradsko središte, tu će uvesti novi ovaj način i parkiranja i naplate parking mjesta. Nakon uređenja parkova i korita rijeke, realizacijom novih projekata središte Kiseljaka biće dodatno urbanizirano i uljepšano.